Danas obilježavamo i prisjećamo se jednog teškog, mučnog događaja iz hrvatske povijesti. Prisjećamo se tragedije jednog dijela hrvatskog naroda koji je 45 godina bio prešućivan. Taj zločin koji su počinile komunističke vlasti bivše Jugoslavije držan je 45 godina u tajnosti, o njemu se nije smjelo govoriti, što je i logično jer su počinitelji tog zločina bili oni koji su predstavljali komunistički sustav i tajili su istinu o tom događaju i štitili one koji su za taj događaj bili odgovorni. Na križnim putevima ubijeno je nekoliko desetaka tisuća ljudi, ubijani su svirepo, mučki, bez suđenja i mi smo danas ovdje kako bismo se prisjetili tih događaja, kako bismo komemorirali žrtvu, kako bi iskazali poštovanje prema žrtvi i poštovanje i suosjećanje s članovima njihovih obitelji. Ovaj zločin dogodio se nakon Drugog svjetskog rata i kao što obilježavamo zločine koji su se događali tijekom Drugog svjetskog rata, moramo i dužni smo obilježavati i ovaj zločin. Sjećamo se tih ljudi bez obzira na njihovu vjeru, bez obzira na njihovu nacionalnost, bez obzira na stranačku ideološku pripadnost, kao civilizirano demokratsko društvo, dužni smo čuvati sjećanje na svakog onog koji je ubijen, koji nije bio suđen, koji je ubijen bez dokaza i to činimo sada i činit ćemo to i u budućnosti.